Poštovani ministre sa suradnicom, poštovani kolegice i kolege, dobar dan. Evo dakle i našeg stava o danas predloženom proračunu. Prihodi se planiraju u visini 28,5 milijardi eura, rashodi 32,6. Deficit je dakle nešto veći od 4 milijarde eura ili 5% BDP-a. U usporedbi sa originalnim planom za 2023. premda to naravno nije službena kategorija, dakle u usporedbi s našim prognozama i planovima starima točno godinu dana, prihodi rastu 15%, a rashodi čak 22%. A naravno značajan je i vidljiv rast i u odnosu na nedavno usvojen tekući plan, dakle rebalans. I upravo u odnosu na rebalans deficit je povećan čak 2,5 puta. I naravno da i po tome vidimo, premda se to nevoljko priznaje, da se ulazi u izbornu godinu. A očekivano, kao što je to rekao i kolega Lalovac, nakon toga slijedi ponovno fiskalna konsolidacija, pa se u projekcijama deficit spušta na 3,2 u 25. i na 2,2 milijarde eura u 26. Kad govorimo o prihodima, najzanimljivije je, dobro, možda najzanimljivije, pogledati kako se kretao planirani prihod od PDV-a. U originalnom planu za 2023. imali smo 9,1 milijardu, u rebalansu broj 2, 10,3 milijarde, sad punih 11. To je rast od 7% u odnosu na tekući plan i čak 21% u odnosu na izvorni plan načinjen prije samo godinu dana. Nema evidencije o nekom značajnom porastu volumena, stoga se praktično sav ovaj rast, predviđen rast prihoda od PDV-a može pripisati inflaciji. Jer nisu ti prihodi od PDV-a povećani zbog gospodarskog rasta, odnosno povećanja kupovne moći stanovništva. Drugačije gledano, ti nam brojevi zapravo zorno, premda neformalno, jer naravno to je posve neformalna, neafirmirana metoda, ali zorno pokazuju koliko su narasle cijene osnovnih artikala, mimo službenih statistika. A primijetimo i ovo, projicirani rast prihoda od PDV-a od 21% u odnosu na originalni plan za 23. i to upravo od PDV-a koji je najregresivniji porez jer jednako pogađa sve. Dakle, ta projekcija rasta od čak 21% u samo jednoj godini baca nešto drugačije ili možda bitno drugačije svjetlo na pritisak na gradove i općine da se zbog i njihovog inflatornog rasta prihoda od poreza odreknu prihoda od prireza poreza na dohodak. I tu ću sad stati sa ovim komentarom i rado ću nastaviti nešto više o tome u pojedinačnom izlaganju da bih kolegicama i kolegama iz HDZ-a dao priliku za replike. Istovremeno iz kretanja projekcija mase prikupljenih mirovinskih doprinosa vidimo da taj rast cijena nije pratio odgovarajući rast plaća. U 2024. predviđamo prikupiti od mirovinskih doprinosa 4,56 milijardi eura. Zdravstveni doprinosi to nešto bolje prate, a planira se u 2024. 4,34 milijarde eura. I sad ću iskoristiti nešto vremena da malo opširnije elaboriram pozadinu svog pitanja ministru danas u replikama. Naime, ovo je možda prilika da se postavi pitanje kako je moguće da ukupni doprinosi za zdravstveno osiguranje budu manji od ukupnih doprinosa za mirovinsko osiguranje za prvi stup. Pitam kako je to moguće jer zdravstveni doprinos se obračunava po stopi od 16,5% na bruto 1, a mirovinski doprinos na stopi po stopi od 15%, mirovinski doprinos za prvi stup po stopi od 15% istog bruto 1. Dakle, osnovica je ista. Stopa za zdravstveni doprinos je čak 10% veća od stope za mirovinski. A to znači da bi ukupna masa doprinosa u HZZO trebala biti 10% veća od ukupne mase mirovinskih doprinosa u Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, dakle u prvi stup. Trebala bi biti 10% veća kad ne bi bilo intervencija u sustav doprinosa.
Pa ipak svih ovih posljednjih godina HZZO prikuplja dosta manje doprinosa od Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Po mom shvaćanju, sad tu je više razloga, moguće je da previđam neke. S mirovinske strane u masu doprinosa ulaze i doprinosi onih koji nikad nisu ni ušli u drugi stup, pa plaćaju svih svojih 20% doprinosa u HZMO. Drugo, tu su i mirovinski doprinosi za beneficirani radni staž koji su nešto veći, pa onda mirovinski doprinosi koje poslodavci uplaćaju za studentski rad. Pa onda i doprinosi onih koji odlaze u mirovinu, ali optiraju za povratak u prvi stup, pa se kompletan iznos njihovih akumuliranih doprinosa iz drugog stupa vraća u državni proračun. Ali kad se sve to uzme u obzir, neka procjena je da nedostaje još uvijek približno 600 milijuna eura neuplaćenih doprinosa za zdravstveno osiguranje. Što, naravno, ima ili potječe od zakona o doprinosima, jer su tog doprinosa za zdravstveno osiguranje oslobođeni poslodavci koji su na neodređeno vrijeme zaposlili mlade, djecu poginulih branitelja i možda još neke druge kategorije radnika. I sad tome treba pribrojati onih 330 milijuna doprinosa za mirovinsko osiguranje koje sljedeće godine nećemo prikupiti iz već spomenutih razloga. Ukupno to je gotovo možda i milijardu eura nenaplaćenih doprinosa. Ponovit ću, dopuštam da ova brojka nije sasvim precizna, nisu mi bili dostupni svi podaci, ali bilo bi vrlo korisno, ja mislim korisno za sve, provjeriti o kojoj se zaista masi neuplaćenih doprinosa radi. Sad, ako je to i s dobrim razlogom, mislim da nije dobro, jer socijalni transferi su nam potrebni, također i poticaji i pomoći i tako dalje, ali mislim da nije dobro da izvor svih tih potrebnih pomoći i poticaja budu regularni doprinosi ovih dvaju sustava. To ih deformira i narušava im dizajn, otežava kontrolu, planiranje i što je najvažnije upravljanje tim dvama sustavima. I ovo naravno sad nameće nekoliko pitanja, evo dva. Prvo, možemo li si zaista priuštiti više od milijardu, ako je milijardu eura, nenaplaćenih doprinosa za mirovinsko i zdravstveno osiguranje? A drugo, jesu li se možda u međuvremenu promijenile okolnosti na tržištu rada toliko da možda možemo preispitati sustav oslobađanja od uplate zdravstvenih doprinosa? Kad govorimo o prihodima, uočljive su još dvije stvari. Prihodi od HZZO rastu s 1,5 milijardi eura na valjda 2,6 milijardi eura. To je rast posljedica prenošenja osnivačkih prava županijskih općih bolnica na državu. Međutim, zanimljivo je uočiti, mislim da je to i kolega Grčić uočio danas, da toga nema. Dakle, da nema tog prenošenja, ajmo reći, novaca županijskih bolnica u državni proračun, prihodi ovog proračuna bi bili manji, nominalno manji nego prihodi nedavno usvojenog rebalansiranog proračuna. I drugo, sredstva iz EU fondova manja su u odnosu na ovu godinu za barem 300 milijuna eura, pritom ovdje računam pravično jer ne uzimam u obzir fond solidarnosti koji se naravno gasi. Ima sad u rashodima. Rashodi za zaposlene dižu se u ovom proračunu za 32%. Rast je svakako bio potreban, mi ga podržavamo, ali ovako značajan rast sasvim sigurno, sasvim očito je još jedan vjesnik skorašnjih izbora. Kad govorimo o zdravstvu, ovako stoje stvari. Ukupni proračun HZZO-a narastao je 9%, a za točno toliko 9% i transfer iz proračuna prema HZZO-u. Proračun si upisao prihod od HZZO-a, malo čas spomenut, ali naravno ta priča još nema konačni epilog. Međutim, kako god bilo, kome se god pisali prihodi i rashodi tih do sada županijskih bolnica, trošak je naravno zbroju isti. I još jednom opet ne možemo ne primijetiti kako ovaj sustav vapi za reformom, odnosno kontrolom i racionalizacijom troškova.
jer suštinski problemi, a to su famozni limiti, dugovi veledrogerijama i apotekama zbog nebrige i lošeg planiranja te ozloglašene sanacije, kažemo ozloglašene, jer one de facto, svaki puta do sada, de facto nagrađuju upravljački i organizacijski deficit, a obeshrabruju stvarne i iskrene napore prema boljim ishodima, kraćim listama čekanja, racionalnijem poslovanju, ti svi suštinski problemi ostaju netaknuti i neće tu biti pomaka u mandatu ove vlade, jer nema naravno stvarne volje ni snage da se u zdravstvenu reformu krene, ja bih sad rekao, naravno više nema niti vremena. Mirovinski sustav. Financijski plan HZMO predviđa u 24. 8,7 milijarde eura, od toga će se samo 4,56 pokriti doprinosima, tek nešto više od 52%. Drugačije rečeno, sad već skoro 48% potrebnog novca za mirovinska davanja iz prvog stupa osigurava proračun. Za same mirovine predviđa se 8,3 milijarde eura, što je gotovo 13% više nego u rebalansiranom planu. I sad opet malo računice, kako je sadašnji mjesečni trošak svih mirovina približno 600 milijuna eura, to po svojoj prilici znači da u prvoj polovici 24. dakle od 1. siječnja 24. možemo očekivati još jedno povećanje mirovina na razini prethodnog, dakle ja bih rekao oko 8%. Naravno, to je neslužbeno, to su preliminarne kalkulacije po zakonu, naravno stvarna stopa usklađenja znaće se nakon isteka ovog polugodišta. Moramo međutim biti svjesni da nas sada, ovog momenta, mirovine iz prvog stupa koštaju više manje točno 10% BDP-a. Važno je spomenuti, i s tim bih možda i završio ove dvije izlaganja, i ove godine je uveden vrijedan kapitalni projekt u Ministarstvu obrazovanja i znanosti pod nazivom Fiskalna održivost dječjih vrtića. Ove godine smo na toj poziciji imali nešto više od 18 milijuna eura, u 24. 4 puta više, 70 milijuna i 500 tisuća eura, i to svakako pozdravljamo. Na temelju vladine uredbe dodjeljuju se sredstva jedinicama lokalne samouprave, gradovima i općinama. Uredba je propisala kriterije za ostvarenje sredstava za fiskalnu održivost vrtića, a ta sredstva se određuju umnoškom, pa ću citirati, broja djece evidentirane u zajedničkom elektroničkom upisniku u tekućoj pedagoškoj godini za dječje vrtiće čiji je korisnik osnivač i prosječne cijene smještaja po djetetu na razini Republike Hrvatske, te, sad je ovo važno, postotnog udjela između 6,25% do 50% utvrđenog uredbom prema skupinama razvijenosti iz uredbe o indeksu razvijenosti, a postotni udio povećava se za 15% za otoke. Sve je to u redu i za pozdraviti, međutim i ovdje ponovno, kao i u mnogim drugim slučajevima, vidimo da udio financiranja državnog proračuna za pojedini grad ili općinu ovisi o indeksu razvijenosti, zato je upravo neshvatljiv propust vlade da već 3 godine kasni s donošenjem novog indeksa razvijenosti. Zakon o regionalnom razvoju traži da ga donosimo svake 3 godine. Dakle, ne samo da vlada kasni već 3 godine, nego bi taj novi indeks da je donijet na vrijeme, koncem 2020. sad već bio pred prestankom roka važenja. A novi indeks razvijenosti nije još ni na pomolu. Zato se ovakav propust vlade ne može razumjeti. Evo, mislim da tu mogu stati, nastavit ću rado u pojedinačnom izlaganju sa nekolicinom još meni važnih možda detalja, a u očekivanju replika, kao što sam rekao, kolega sa ove desne strane, a na kraju izdvojio bih i zapravo pozdravio dvije bitne stvari, iz perspektive lokalne samouprave, iz Zakona o izvršavanju državnog proračuna koje je u svom izlaganju naglasio ministar. Prvo, to je prolongiranje roka za vraćanje beskamatnog zajma jedinicama lokalne samouprave koje su bile pogođene potresom. I drugo, to je dizanje praga za zaduživanje jedinica lokalne samouprave do 5%, sada do 5% ukupnih prihoda poslovanja svih jedinica lokalne samouprave. Evo, zahvaljujem vam na pažnji.